Trend odlazaka liječnika iz Dubrovačke opće bolnice nastavlja se odlaskom posljednjeg, jedinog preostalog nefrologa Marija Ilića, koji je dugi niz godina u Centru za dijalizu liječio bolesnike s akutnim zatajenjem bubrežne funkcije. Informaciju nam je potvrdio zamjenik ravnatelja opće bolnice Dubrovnik Mario Vokaun, koji pak otkriva kako mjesta panici nema, jer je mjesto već popunjeno. Da, nefrolog iz svojih privatnih razloga, kolega Ilić, nakon gotovo 20 godina rada u Dubrovačkoj bolnici odlazi, napušta nefrologiju i dijalizu. Međutim, pacijenti zaista mogu biti sigurni, mi rješenje uvijek imamo. Mlada kolegica se vraća sa specijalizacije kroz mjesec dana, najkasnije 2 mjeseca. Nefrolozi iz Splitske bolnice, s KBC-a će dolaziti 1 do 2 puta mjesečno, pokrivati i ambulantu i teže slučajeve na dijalizi u našoj bolnici, a 2 puta mjesečno nefrološku ambulantu u dnevnoj bolnici u Metkoviću. Liječnica Ana Vukić, inače specijalizantica koja će se pridružiti dubrovačkom timu, već je završila vrlo zahtjevan 5-godišnji staž, te je u pripremi specijalističkog ispita, pa sitno broji do dolaska na mjesto nefrologa. Pa potražnja je dosta velika, jer imamo je dosta bolesnika koji se liječe od raznoraznih bubrežnih bolesti, nefropatija ili recimo povišenog tlaka, što rješavaju i kardiolozi, opća interna, ali kažem, to je puno toga je se preklapa i sa specijalizacijama iz opće interne, tako da neki preveliki problem neće biti, pogotovo što imamo rješenje i za Dubrovačku bolnicu i za pacijenta iz doline Neretve. I dok se broj liječnika smanjuje, Vokaun ističe kako uvijek žali kada napuštaju Dubrovačku bolnicu, no dodaje kako zamjena nikad ne nedostaje. Već u ovom trenutku oko 50 specijalizanata, pa se manjak, kaže, neće osjetiti u budućnosti. Ovisi koji se zapravo, po kojim se standardima mjerimo. Čućete u primarnoj zdravstvenoj zaštiti da ih nedostaje i možda 30% u bolnicama. Mi stalno cirkuliraju specijalizanti, nama će ih uvijek fali 20-30%. Ali dolaze mladi ljudi, jedni odlaze, drugi dolaze, tako da dugoročno problema neće biti. No, hoće li mladi liječnici pak napustiti državu zbog malih primanja, posebne, već dulje vrijeme goruća tema? Vokaun pak smatra kako pored 4 medicinska fakulteta, krize po tom pitanju neće biti, no ne skriva kako uvjeti nisu idealni. Pa definitivno za primanja liječnika u Dubrovniku standard je puno veći, recimo u Osijeku ili nekim dijelovima Hrvatske gdje nema mora, gdje nema turizma. Dubrovnik turizam diktira i cijenu i sigurno je da će se morati proraditi dugoročno kako zadržati mladog liječnika iz Dubrovnika, pogotovo ove koji dolaze izvan Dubrovnika, kako ih zadržati sa ovakvim cijenama Dubrovnika. Podsjetimo, sukladno paketu zdravstvenih zakona koje je vlada prihvatila na jednoj od sjednica, od 1. siječnja 2024. sve hrvatske bolnice, čiji su osnivači gradovi, odnosno županije, postaće vlasništvo Republike Hrvatske. Jedna je to od zahtjevnih mjera zdravstvene reforme ministra Vilija Beroša, čije su pripreme već počele, iako je, napomenimo, upravo Dubrovačko-neretvanska županija bila gorljivi protivnik prepuštanja svojih bolnica državi.